bogato bijaše nekoć, ono u Bosni vrijeme. Takav joj bijaše lik kad je zadesi pad. Strašne li mjene i promjene, sto put žalosne sudbe. Srećom nestalna ti silišna, prevelik plač. Propast, tko bi tu ravnodušno mogao podnijeti? Tko bi izmjerit ta mogao premnoga zla? Pado smo bjedno, baš kao cvijet kad sunce ga prži. Pado smo kao što noć pada kad napušta os. Pado smo kao što sunce s visine u valove pada. Od tog pada se mi nikada nećemo dići. Svjetla kruno roda svoga, Katarino kraljice, kreni, okreni, vjernost puka bosanskoga, sveta zagovornica. Gledaj ramu sad s konjicem, kako li oni imaju trnje i drač, zala ih prekrio mrak. Gledaj na koji način zvijerima stanište pruža bobovac, kojem je plod žbunje i kamen je tek, već mu ne vodi put, niti kakav ulaz se širi, mada za mjestom još kamen je vapije to. Kako je u glog zaraslo po rudi olovo zvano, kada dušmanin slom dvorove srani i hram. Rudnik srebra i zlata ne cvjeta, srebrenik dragi, prije sada on kamenje rađa i zvijer. Možda li drevni sjaj preosta solima onaj? Jao, mene stid zlodjelo spominjat to. Kraljevsko jajce, nema ništa od ugleda drevnog. Građana nema što rod bije im plemenit i star. Kozlograd tvrđa ne stoji i mjesto joj poznaješ jedva, nego tek goli ulomci stoje ko trag. Ko što se ne vide sad od putova tragovi tak kakvi, tako ni porami sva nikakav ne ore plug. Bivaju sela i polja, težaci, orač, ko prognanik to važno obrađuje tlo. Nijedna rijeka mosta nema. Pokopan leži srušen školski krov, kamen ga prekriva sad. A najgore na svijetu, narod je moj poražen u svemu. Njemu je sve ravno, ne poznaje svijet. Netko plače. Ili uzdiše tko. Ili zaziva svet.
tužni jeca i ti cijeli ispunjaju svod. Uzalud buni se on i muke ga pritišću veće. Ne zna za spokoj i mir ni jedan tjelesni ud. Nema mu nade u bijeg. A u spas mu nikakve nade. Ako gledaš k tom na kraljevstvo srušeno, vjeruj, starog bosanskog tla plodnost, zanijekat ćeš ti. Ništa ne koristi njoj da režljivost prirode silna. Ništa plodnost sva, zlatni nit jarmovi što. Zlima naime mjere nigdje, nit granice igdje. Granice nemaju zla. Njihov se ne vidi kraj. Plače i kuka puk i uzdah sa suzama miješa. Nada ne osviće da bolje stanje će doći. Porad suprotnih bura te tura sudbina naša. Skilu izbjegne tko često je haribda tu. Gledao naime stanje ili jade promatrao naše. Nikad od usuda mog tužniji ne može biti. Ako htjedne jednom Bog, kad bih za Bosnu morala mnijet, krzmala ne bih s tim. Živjet za dom svoj je slađe i dičnije njim. Ja sam Katarina Kotromanić-Kosača. Kćerka Vojvode i Hercega, Stjepana Vukčića-Kosače. I supruga kralja Bosanskoga, Stjepana Tomaša. Nepoznata i zaboravljena žena. Bosanka. Ne znate gdje sam se rodila? Spominje se blagajna Buni i Sokol kod Goražda. Ja ću vam pomoći. Bosna je moja zemlja. I njezini ljudi su moji ljudi. Bog me je stvorio od one zemlje na kojoj sam rođena. Tuga, patnja, bol, progonstvo, izmirlištvo, žalost, poniženost, ucviljenost. To su bobci koralja. Crveni krvavi bobci na mome vratu. Vratu žene koja vas gleda pogledom posljednje žene. Moj život i moju sreću određivala su dva čovjeka. Moj otac i muž. Moja je osobna sreća ovisila o političkim odnosima između ova dva svadljiva i prijeka čovjeka. Između njihovih sukoba, ali i pomirenja. Odgajala sam svoju djecu i svoje bosanske ljude. Djeca su bila plemenito kraljevska, a ljudi plemenito odani i željni ljubavi. Zalazila sam među njih, učila ih redu i radu, donijela im pređu i preslicu, vez i zlatovez. Voljeli smo se ja i moji bosanski ljudi, još i danas me se sjećaju katoličke žene srednje Bosne, pjevaju mi i žale za mnom noseći crne dimije i crne poveze na glavama. Hori se ruševinama Bobovca, bosanskoga stolnog grada. Zlačana preslica, učila me bosanska kraljica, zlato vezu na vezu se zlati, uz
spomeno našoj dragoj tati, ja ću svojoj ćeri govoriti, tatu našu ne zaboraviti. Zato vezu na vezu se zlati, u spomeno našoj dragoj kati, zlato vezu na vezu se zlati, u spomeno našoj dragoj kati. Odgajana sam otmjeno i obrazovana kvalitetno kao buduća kraljica. Moja je vjera bila kršćanska i nemojte se raspravljati oko toga kojoj sam jedi pri rođenju pripadala. Sve su bosanske bogomolje moji stečci. Svima jednako molim i svima jednako pripada. Vjenčala sam se i umrla u katoličkoj vjeri. Moje su ruke sklopljene na molitvu, a duhovne vrijednosti koje sam imala nadilaze uske prostore i poglede. Ja ne znam o čemu vi govorite i kamo me smještate. Ja znam što sam i tko sam. A želim da i vi znate što ste i tko ste. Ne samo tužne, napaćene, bolne, prognane, izbjegle, žalosne, ponižene i ucvinjene lutalice diljem Europe i još daljih tuđih prostora s najlon vrećicama u rukama. Ne samo irgeti i nosači po europskim i bjelosvjetskim gradilištima. Ne samo prezreni kvaritelji demografskih slika u državama koje vam nude milostinju, nego i potomci stare slave. Kao i svi drugi europski narodi, i mi smo imali svoje kraljevstvo i svoje plemstvo. Naše koljeno pokleklo u jednom povijesnom trenutku. Još je savijeno i još i danas klečimo pred svima. Pogledajte me dobro. Ispravite vaša koljena i podignite vaša čela. Imamo mi svoju tradiciju, svoje priče i pjesme koje pripadaju europskom civilizacijskom krugu. Jedna od njih je naša verzija pjesme o svetome Juri, o bajkovitom gradu Širenu, o bajkovitom jezeru, o kralju i njegovoj kćeri koju svetac spasava od proždrljivoga zmaja. Veseli se, slavna Bosno ravna, koja nosi, postala odavna. Eto nama, ide pram proljeće. Spram proljećem, spram proljećem, ide sveti Jure. Jure nosi, ugodne darove. Kitne šume, cvijeće i lugove. Kod Širena, grada bijeloga. Tu zeleno, jezero bijaše. I u njemu, zmaje prebivaše. Imamo mi svoju pjesmu koju imaju i drugi europski narodi. I mi je sebi pjevamo prilagođeno. Podignite svaki kamen. Ispod kamena sve piše. Nemojte sve pustiti kraju. Uzakrene
Hvala.